zaželio? Pročitati današnje novine. Mir u svijetu? Ne, ovo ovdje. Dječak dobio usnu harmoniku. Ej, dobra fotka! Gle, došli su mama i tata. Zdravo, djeco, sretan Božić! Bako, djede, stigli ste! Sretan Božić. Donijela sam božićni kolač. Jutro stiže Božić je, djeca odmah žure se. Netko je pojeo kekse, al nešto je za tebe tu. Ima darak za dječicu svu, i svakom je ko u snu. Što je na krovu, naš prijatelj i drug, taj se obleti skroz oko svijeta krug. Djed nas stiže, pa pusti malo glas, kaži mu hvala, jer sreću nosi naš dobri Djeda Mraz. Hvala ti, Djeda Mraz, za sve što nama dao si, o Djede naš, hvala ti. Za sve što nama dao si, o Djede naš, hvala ti. Zdravo, stigle su zimske radosti! Sa mnom! Rolica! Ma znaš što,